Za govornicu pozivam ministra znanosti, obrazovanja i sporta, gospodina Dragana Primorca. Izvolite. Gospodine predsjedniče Sabora, gospodine rektore, svi uzvanici prema redoslijedu i časti koja im pripada, na jedan poseban način kad svjedočimo o Hrvatskoj kao državi utemeljenoj na znanju, ja moram reći da govorim sa ponosom o hrvatskom snu. Amerikanci imaju svoj san i Hrvati imaju pravo na svoj san. Ovih dana svjedočimo generalnu mobilizaciju glede znanja od Vukovara, Knina, Gospića, Šibenika, Slavonskog Broda, Čakovca, 6 novih veleučilišta, 800 studenata u Vukovaru, 500 u Kninu, svih hrvatskih sveučilišta. Procjeni kolega iz Europske unije, Hrvatska sa više nego prije 5 godina je najpropulzivniji obrazovni sustav u ovom dijelu Europe. Najveća gradilišta u Hrvatskoj su hrvatska sveučilišta. Ja sam na to neizmjerno ponosan i na akademsku zajednicu, studente i sve one zbog čega ovo mi činimo. U nekoliko stoljeća dogodi se jedna sveučilišna knjižnica. Mi danas svjedočimo o novom ponosu Hrvatske, svjedočimo o knjižnici koja će služiti svima, od osnovne, srednje škole, sveučilišta, znanstvenicima, građanima Republike Hrvatske. Danas u Splitu sa 26.000 studenata, a prije 4 godine bilo ih je 8.500. Danas na Splitskom sveučilištu sa budžetom od 234 milijuna kuna, a prije 5 godina bio je u pola manji. Danas u Hrvatskoj koja čvrsto ide prema društvu znanja, u Hrvatskoj koja u ovim trenucima ima 18% ljudi u dobi od 24 do 64 godine koji su završili ili stručni studij ili sveučilišni studij. Danas Hrvatska koja je prema tim podacima ispred jedne Austrije, Italije, Portugala i svih država u regiji. I zato će Hrvatska uspjeti. Ali to je jedna drugačija Hrvatska. Hrvatska u koju se u zadnjih 4 godine je vratilo više od 100 doktora znanosti iz inozemstva i koji su odlučili danas živjeti u Hrvatskoj. Danas Hrvatska gdje učenici u osnovnim školama uče 2 strana jezika, što više od 70% europskih država nema. Današnja Hrvatska koja uvodi i obvezno srednjoškolsko obrazovanje do prve kvalifikacije. I to je Hrvatska koju sam ja osobno sanjao, a hrvatska Vlada na čelu s premijerom Sanaderom čini sve da se ostvari. Ta ista Hrvatska ljubi znanje i vjeruje da Hrvatska nema pravo na poraz. U vrlo kratkom periodu Hrvatska će ući u Europsku uniju, ali Hrvatska mora ući sa kralježnicom u Europsku uniju, kao društvo znanja, kao država koja će donijeti vrednote i znanje Europskoj uniji. I zbog toga će Hrvatska uspjeti. Danas hrvatski znanstvenici u ovim trenucima od uplaćenih 3,5 milijuna eura za najveći 6. okvirni program su povukli 16,5 milijuna eura, što je najveće povlačenje novca od svih država u tranziciji. I to je snaga hrvatskog društva. U trenucima kad gradimo Hrvatsku kao društvo znanja, želim vrlo jasno reći da to ostaje i dalji prioritet. 320.000 metara kvadratnog prostora na hrvatskim sveučilištima je ili u zadnjoj fazi izgradnje ili sljedeće godine puštamo u opticaj. Ali isto tako, proračun za obrazovanje i znanost je u zadnjih 5 godina porastao sa kreditnim izdvajanjem preko 8,5 milijardi kuna. Vrlo često moje kolege, europski ministri, me pitaju da li se radi o pogrešci, jer to je 70% povećanje nezabilježeno na ovim prostorima. I zbog toga će Hrvatska uspjeti. Ali će Hrvatska uspjeti i zbog svojih ljudi koji znaju kuda idu. Ova institucija danas
predstavlja ponos Hrvatske. Ali je slično i na ostalim hrvatskim sveučilištima. Gdje god odete, od Zagreba, Rijeke, Osijeka, Dubrovnika, najveća gradilišta su na hrvatskim sveučilištima. I zbog toga će Hrvatska uspjeti. Vama svima na današnji dan želim svako dobro, želim čestit Božić, sretnu Novu godinu i neka znanje i budućnost Hrvatske bude naša inspiracija. Hvala vam lijepo.